U religijskim diskusijama kršćani opravdavaju celibatni način života monaha i časnih sestara dajući primjer Isa a.s. Huzur, pitanje je da li zaista vjerujete da se Isa a.s. nikad nije ženio, iako nije, onda zašto? Nemamo informacije iz časnog Kur'ana ili iz knjiga, starih knjiga, da je Isa a.s. bio oženjen. Uopšte ne postoji spominjanje njegove žene. Tako da slažemo se sa tim, ali se ne slažemo sa konceptom da je ovo bio primjer koji je Isa a.s. predstavio za sve koji ga slijede. Zato jer prva generacija svih koji su ga slijedili, uključujući njegova dva brata i mnogi drugi koji su svi bili oženjeni, kako je moguće da prva generacija onih koji su vidjeli primjer svojim očima nisu smatrali taj aspekt da treba biti vjerski slijeđen? Nikada to nisu uradili. Tako da ovaj zaključak monaha i drugih je potpuno pogrešan. Ovo je suprotno modelu ponašanja prve generacije kršćana koju je odgojio sam Isa.